Koroni, unatoč koncertna dvorana glazbene škole bila je puna. Sa strepnjom se osluškivao svaki ton, a na kraju izvedbe burnim pljeskom i ponosom ispraćeni su solo nastupi, orkestar, dječji zbor i školski bend. Publika koju su zbog ograničenog prostora uglavnom činili roditelji, braća i sestre, uživala je od prve do posljednje minute. Lijepo je čuti i vidjeti ovo svake godine, tu našu mladost, kako lijepo na kraju pokaže ono što su učili cijelu godinu. Moj dečko isto je pohađa glazbenu školu, on je tek drugi razred, a došli smo gledati evo sve ostale. On će tek, ja mislim, do godine krenuti sa nastupima i prekrasno je bilo i sve pohvale i nastavnicima i učiteljima i djeci koja su nastupala, samo najbolje riječi hvale. Pratim već godinama glazbenu školu, sviđa mi se što su već dižu, kako bih rekao, odmiču sad onog klasičnog. Pa su je uveli i bend i onaj zbor pjeva razne pjesme, nije to više sve klasika, to baš smo svaki put na oduševe sve više i više. Zadovoljni su i oni koji su uz djecu najzaslužniji za ovu lijepu večer. Pa mogu reći da smo prezadovoljni, stvarno 25 točaka koje su išle jedna za drugom bez ikakvih problema, djeca su to savršeno navježbala, odrađen je veliki posao. Jedan lijep koncert, nismo ga imali odavno. Budući da je škola dobila novu zgradu i da njeni osnovci godinama nižu uspjehe na svim natjecanjima, pitamo je li Livno zaslužilo i srednju glazbenu školu. Itekako, jedva čekam, navijam za to. Davno. I Rock akademiju. Imamo stvarnu podršku od grada, sad je to na višoj distanci. Šta će napraviti po pitanju toga? Djeca žele to, imali smo prošle godine 7-8 učenika koji su željeli na Solistički Osijek. Bilo je pregovora, razgovora, ne znam gdje je zapelo. Ako je zapelo, trebalo bi i otkočiti. A zato su nadležni vlada i Ministarstvo prosvjete, znanosti, kulture i sporta kantona 10.